Punih 30 godina u Užarskoj ulici uspješno radi Fotokurti. Teško da se može zamisliti i jedan veći događaj u našem gradu koji nije ostao zabilježen u njihovim fotoobjektivima, pa slobodno možemo reći da ova fotoradnja ima posebnu vezu s Rijekom, a iza svega stoji Nikola Kurti. Nikad mi nije bilo teško jer nisam imao nikakav imperativ da ja nešto moram ili da ne moram. Ja sam radio najprije u Opatiji i onda sam došao u Rijeku. I bio sam ono svjestan ili ću ostati, ako ne ide, vratit ću se u Opatiju kod svog brata i nastavit ću tamo gdje sam počeo. Tamo nam je bilo dobro, ovdje nisam znao šta me čeka, probao sam i to je to. To je obiteljski posao, znači mi imamo 4 studija i jedan studio vodi brat, ja vodim studio na Zametu i Užarskoj i sestra je na Filmari. Znači sve skupo nas 15 radi u ta 4 studija. A kroz ovih 30 godina prošlo je sigurno 70-80 mladih ljudi koji su se isprofilirali, bili su kod nas i onda su dalje nastavili raditi negdje drugdje. I na to sam isto ponosan. Kao prvo, nismo čekali u radnji da nam neko dođe posao, nego smo izašli van na ulici, ništa nam nije bilo teško raditi. Počeli smo s maturalnim zabavama, ono, krštenja, krizme, pričesti, razni događaji, eventi, otvaranja disko klubova, gdje god je trebalo, mi smo došli rado i tako smo se uspjeli nekako probiti. 30 godina smo stvarno, ono, došli smo do toga da nas zovu od prijatelja, na primjer imam nekih obitelji čije sam slikao vjenčanje, pa poslije krštenje djeteta, pa opet vjenčanje, ono, stvarno sam star, šta ti kažem. slikamo na fakultetima promocije, slikamo u crkvama krizme pričesti, slikamo u vrtićima djecu, slikamo sportske klubove, mislim, šta ja znam, Rijeka, Orient, Plivački klub Primorje, Sinhro klub, Mažoretkinje, radne ti dance queen, razne ti plesne, ono, svi nas zovu uglavnom. Moje iskustvo je jako pozitivno, zaboravio sam karneval napomenut, na primjer, ono, gdje god dođemo, uvijek smo, svugdje smo dobro prihvaćeni i nemam problema tog sa ljudima, uglavnom stvarno imam super iskustva, gdje god dođemo dobro smo prihvaćeni, mislim trudimo biti isto tako dobri prema drugima i tako. Iza njega je osim pregršta fotografija i velik broj humanitarnih akcija. To mi je bitno jer želim nekako vratiti dug ovom društvu, ja zadovoljan sam sa životom koji imam, zadovoljan sam. I to mi je neki način da se zahvalim Bogu na životu koji imam i ljudima s kojima radim. I nije mi teško i ide mi to. Evo, i to me veseli i radostan sam kad nekome mogu pomoći. Najveća akcija je bila ona akcija sa dresovima za Županju gdje se je uključilo masa ljudi, sportaši, prijatelji moji. Stvarno smo napravili lijepu akciju, to je trajalo 3 mjeseca i skupilo se jako, za 3 kućice smo skupili i jako sam ponosan na tu akciju. To su svakako HNK Rijeka, njih pratimo već 20 godina, idemo s njima na gostovanja Znači to je prvo mjesto i kupovi koje osvajamo, uvijek je to jako lijepo raditi, a najjači događaj je ipak kad nas je Papa Ivan Pavao II. Posjetio u Rijeci, tad sam bio službeni fotograf Riječke nadbiskupije, mislim da je to najveći događaj koji sam ja slikao i ponosan sam jako na to. Za budućnost planiram 40 godina u penziji, znači još 10 godina planiram raditi, onda je red na mladima, imamo brat ima 3 sina, sestra 2 sina, ja imam 2 kćerke, neko od njih će nastaviti ovo što smo mi započeli, ja se nadam.